Ja, na prvo pitanje smo stvari već odgovorili. A što se tiče Kosova, Kosovo je realnost, priznala ga je velika većina članica Europske unije i NATO-a. Neke države nisu, da ih sad pita se zašto nisu, ne bi vam znali objasniti zašto nisu. Međutim, ljudi se, i to je katkad dobro, a katkad je opasno, ponašaju jako po principu naručja. Cijele države, cijele grupe zemalja se ponašaju iz navike. Puno onoga što sad gledamo da se događa u svijetu i u Europi se radi iz navike. Navike su razne. Hrvatska je priznala Kosovo među prvima, to je realnost. Radit ćemo sve, i to ne nikada stižem da provociramo Srbiju, nego da ih pokušamo koliko je to moguće, a teško je uvjeriti da je to realnost. Nije zdrav taj jedan patronizirajući mentorski stil da uvjeravaš nekoga da je nešto u njegovom interesu. Govorim sada o Srbiji. Ja neću ocjenjivati šta je u interesu Srbije, jer nisam predsjednik Srbije, nisam građanin Srbije, ali realnost je da je Kosovo dio Europe, da će ga vjerojatno u ne tako dalekoj budućnosti priznati od sve europske države i da se tu Srbija nalazi u jednoj pomalo skizofrenoj, dakle za nikakvih kliničkih aluzija, ali politički skizofrenoj situaciji, podijeljenoj situaciji u kojoj s jedne strane se fantazira o odnosu sa Rusijom, koji je Srbija samo jedan mali privjesak, ako i to, a s druge strane moraju živjeti u Evropi. Mislim, pitanje Kosova je neodvojivo, nažalost, od odnosa sa Srbijom. I što tu bude više razuma, i uvjeren sam, politike koja je bazirana na činjenici da je velika većina građana Srbije, ali to sam uvjeren, prihvatila realnost. I da je potrebno netko, i taj netko ne mora biti moj sjeć, ne mora zaosjeti zakon u ruci, ne mora ići takvu povijesnu logu, samo da ih naprosto ugurne u tom pravcu, i to ne pravcu provalija. I onda će biti bolje i u Srbiji, ali sad opet sam na rugu da ocijenim šta je u interesu Srbije, ne znam. A znam šta je u interesu nas, predstavljanje Albanije, to je stabilnost, normalni odnosi, pokušaj dijaloga, pa sa ljudima i naravno u Srbiji, u Republici Srpskoj, vidimo kako to zna završiti nesporazumima, ali kao u zadnjem primjeru mogu odlaska u Zemljanu, što ovo Albanije ne znači ništa, ljudi u Hrvatskoj i u regiji će shvatiti, ovo govorim radi njih i radi Srba u Bosni i Hercegovini, Srba u Srbiji, da ne bi ostalo samo napola izrečeno, dakle, razgovaramo, pokušavamo. Realni smo, a Kosovo, treba će strpljenja. Ali Kosovo je na pravom putu. Mislim, vama se ne obraćam kao desnik Kosova, ne Albanije. To su dvije države. To su dvije države i kao takvi priznajemo i aktivno ćemo doprinijeti koliko možemo. Ne možemo puno, ali ako ništa drugo možemo barem jasnim stavom.